Ima nekoliko bolesti koje su vrlo tipične za moderno doba, za moderno vrijeme, za način života koji se pojavio sredinom 20. stoljeća i onda se intenzivirao u idućim desetljećima do danas. Pa tako ima jedna bolest za koju se kaže da se o njoj najviše šuti, bolest o kojoj se najviše šuti. To je tegoba o kojoj frendovi neće čavrljati za kavom ili uz pivu. To je tegoba o kojoj se neće raspravljati za stolom kada se sastanu prijatelji na večeri, ali je to tegoba za koju neki izvori kažu da je zastupljena kod 90% odraslog stanovništva u takozvanim naprednim zemljama. Pa šta bi to bilo? Radi se o hemoroidima. I to o upali hemoroida, koja je visoki rizik danas praktički za svakog od nas. Zašto se o njoj toliko šuti? Jedan od razloga je što možda i 30-40% ljudi kod kojih je već krenula upala hemoroida i imaju tegobe, zapravo ne prepoznaju da se radi o tome, misle da je to neka prolazna poteškoća i nisu svjesni da zapravo već imaju dijagnozu i da bi trebali početi sa liječenjem. Nadalje, mnogima je neugodno o tome razgovarati ili tražiti pomoć. Sa tom tegobom se može živjeti, mogu se obavljati svakodnevni poslovi, međutim ona zapravo značajno smanjuje kvalitetu našeg života. Postoje određene skupine ljudi koji su zapravo rizične skupine za upalu hemoroida, pa tako je to kod žena životno razdoblje kada su reproduktivne i kada su trudne i rađaju. Većina trudnica će imati veći ili manji problem sa hemoroidima tijekom trudnoće i nakon poroda. Zatim to su ljudi koji iz profesionalnih razloga puno stoje ili puno sjede i praktički smo kompletnu populaciju sa time pokrili. Dakle, zbog tako visoke frekventnosti tog problema, mi smo napravili preparat koji predstavlja dnevnu higijenu tog područja, analnog područja, i ako ga koristimo dnevno nakon pražnjenja crijeva, mi značajno smanjujemo rizik pojave hemoroida kod nas, ili ako već ti problemi već postoje, mi im smanjujemo njihovu neugodu, smanjujemo intenzitet i smanjujemo upalu krvnih žila u tom dijelu tijela. Preparat je vrlo jednostavan za primjenu, on ima pumpicu iz koje se može naštrcati ta uljna tekućina po analnom otvoru ili vrlo nježno primijeniti iznutra ukoliko je neko svjestan da ima unutarnje hemoroide. Svojstva tog preparata, te mješavine, su bazirana na izboru eteričnih i masnih ulja i koja su usložena u jednu vrlo sofisticiranu mješavinu, i svrha tih sastojaka je da zapravo pokriju i umanje sve simptome upale hemoroida. Tako da će te preparati istovremeno djelovati na smanjenje krvarenja, na zacjeljivanje krvnih žila, na smanjenje boli, na smanjenje svrbeži, na smanjenje iritacije, reducirat će upalu i jačat će samu strukturu stjenke krvnih žila. Na taj način on zapravo pokriva sve potrebe bolesnog tkiva i bolesne osobe i značajno umanjuje razinu problema. Naši korisnici koji su već imali dogovorene operacije, neki od njih javljaju da nakon što su počeli primjenjivati HemoX, zapravo je operacija odgođena na neizvjesno vrijeme. A isto tako trudnice koje su tijekom trudnoće redovno koristile HemoX, kažu nam da praktički nisu imale probleme i da su mogle prevenirati probleme u času kad bi se problem pojavio. Bilo bi ga dobro koristiti neposredno nakon poroda, istog časa, tako da se problem i ne razvije. Osim kod akutne upale hemoroida, HemoX se može koristiti kod tvrde stolice. Tvrda stolica ili nedovoljno učestala stolica je problem za zdravlje cijelog organizma i primjenom HemoX-a omogućavamo da stolica isklizne
kroz debelo crijevo i kroz analni otvor i na taj način nestaje tog psihološkog pritiska na osobu kada se plaši pustiti stolicu i time produljuje razdoblja bez stolice. Također je odličan kada imamo proljev ili kad mala djeca imaju proljev pa je iziritirana sluznica oko analnog otvora i tada otpuštanje stolice može postati vrlo neugodno i vrlo bolno, budući da Hemoex u sebi ima eterično ulje koje djeluje analgetično, ona će učiniti da nestanu ti bolovi i da se taj dio problema smanji. Također kada pogledamo malo bolje sastavnice koje su primijenjene u Hemoexu, uočit ćemo da su one protuupalne i da smanjuju otekline i time smo zapravo u rukama imamo preparat koji muškarci mogu koristiti dnevno za prevenciju upala prostate ili za značajno poboljšanje u času ako upala već postoji. Šta time dobivamo? Dobivamo nešto što oralnim lijekovima za prostatu ne možemo postići zbog toga što lijekovi vrlo teško prodiru do prostate jer je priroda je nju smjestila vrlo zaštićenu u centru zdjelice. Međutim, kada koristimo Hemoex kapilarnim krvotokom, sastavnice eteričnih ulja dopru do krvotoka koji prokrvljuje prostatu i na taj način se pokazalo da se zapravo problemi značajno smanjuju. Tako da imamo jedan potpuno prirodan i neškodljiv preparat kojeg preporučujemo za dnevnu higijenu i dnevnu njegu, a koji će onda kao bonus donijeti značajna poboljšanja kod već akutnih problema ili će biti prevencija da do ozbiljnih problema ne dođe.